Pa ja mislim da prvo se treba predstaviti jer njemu je sve novo, a mi smo svi, već se znamo dugo i mislim da njemu treba prvo prići, olakšati mu i pomoć mu ako treba nešto da slobodno on nazove ili nešto ako ima nekakvih problema u školi, da njemu se treba prići i doći mu u susret. Pa nama je iz Ukrajine ove godine došla jedna učenica i sa njom se treba sporazumijevati na engleskome. Možemo pokušati naučiti je na hrvatskome nešto malo i upoznati je sa školom, sa učenicima i tako. Znači, mi smo sad dobili novu učenicu u razredu, onako bila je sama i to, i ja i još dvije cure smo krenule prema njoj, upoznale ju sa svima ostalima, počele više komunicirati s njom i možda malo više pažnje posvećivati na nju nego na druge u razredu, jer se vidi da je treba dok se uklopi. Jer ako se odbacuje od početka ili nju ili njega, onda to neće se osjećati ugodno. Ja uvijek razmislim kako bi se ja osjećala u takvoj situaciji, pa kako bi meni bilo.